Ja sam više bio žena povrijeđen nego što su me žene za bilo šta zvale. Uvijek sam ja poduzimao neku inicijativu, uvijek je bilo, ne znam, debel si, čelav si, nizak si, ne znam, sto nekih gluposti, svašta sam se naslušao. Ali da mene neko zove na kavu, pa mislim, ja sam još mislio tu subotu odmah otići, ali rekao, ajde, malo bi to bilo too much, rekao, ajde. Radim ja na terenu u komercijali, vamo tamo, rekao, doći ću ja u Vukovar, pa kad se možemo naći na kavi. I dogovorimo mi kavu, znači, u 5 sati popodne, dođem ja u Vukovar, i stiže mi poruka od bivše s kojom se ja nisam uopće čuo ni vidio, znači od onoga dijela, ona je baš u Vukovaru i ona bi baš da se nađemo na kavi, jel. I Bože, ti stvarno imaš smisla za humor, do bola, jel. I šta sad napraviti, jel, mislim, jel opet znak, jel opet mislim, jel. I hvala Bogu da sam prošao to razlučivanje, tako da sam jednostavno samo rekao, ok, dobro, ne, znači novo vino u nove mješine, znači, bilo je, prošlo je, nema više toga. Donio sam tu odluku, ne, zašto? Opet će biti vrlo vjerojatno to isto i vrlo vjerojatno se neće riješiti i tako dalje, ali ako mi Bog ovo šalje na put, pa ovo je čudo, mislim, halo, cura mi se javila, pa to je di to ima, čovječ. I tako je zapravo započeo naš put, vrlo brzo smo mi krenuli u vezu, vrlo brzo smo zapravo već nekako je bilo prošlo mjesec i pol dana, ali je došla korona, jel? I u toj cijeloj koroni tu se stvarno svašta izdogađalo, znači 2 mjeseca se mi uopće nismo vidjeli, bila je komunikacija putem telefona, s obzirom da je u Vukovaru, ja sam u to vrijeme bio u Osijeku, znači bile su županije zatvorene, znači onaj drugi lockdown je bio samo, mogo si zapravo ići više nego sad, ja. Krene ta cijela priča, vidim ja da to stvarno ide, ali čuj, postavlja se tu odmah u startu jedan veliki problem, a to je da je ona tu iz Vukovara, da ona živi sama sa mamom i da ona ima svoj frizerski salon i da je velika vjerojatnost da ja moram doći živjeti u Vukovar, jel? A ja sam sebi život u Osijeku posložio onako kako sam ja htio i to se me baš super sviđalo i Osijek je meni bio vrh, jel? Većina ljudi je to sigurno prošla jer pobjegao sam iz onog svoga, iz okoline gdje me svi znaju šta kako, u negdje gdje mogu živjeti svoj život, da me baš ljudi previše ne znaju. I na kraju, ajde dobro, pristajem ja to sve, ali imamo mi tu još i punicu, jel? Trebalo je tu još neko vrijeme da se to složi i Bogu hvala da je to tako bilo. Na kraju su se zaredale još stvarno i teške životne situacije. Kako smo mi krenuli ozbiljno u to, u onom drugom valu korone, moja mama preminula, znači jednostavno su ju odvezli samo u bolnicu i više je nismo vidjeli. Jel? Tako da ona, nažalost, koliko god je željela i htjela biti dio toga svega, nije. Evo. Doživjela je to, nažalost ili na sreću, na nebu. Jel? Tako da smo mi vrlo brzo poslije toga, znači to je bilo, sad će biti još malo 3 godine, završili u braku i zaista nam je prekrasno i živimo svaki dan jako lijepo. Nikad nisam se pokajao što sam odlučio donijeti takvu odluku i krenio zapravo u nešto što je opet neizvjesno i gdje me čeka jako puno stvari. Tu je sad i rodbina i drugi prijatelji i tako dalje i stalno me prati taj cijeli dio priče. Uvijek se moram nekom dokazivati, uvijek moram nešto objašnjavati. Koliko god ja bježim od toga, a mene to nekako uvijek onako dolazi, jel? Tako da sam zapravo krenio u taj dio priče, pa kako bude. Nastavak je bio sad sljedeći, zadnji koji se desio, a to je znači da sam morao donijeti jednu jako veliku odluku, a to je da sam vidio znači da ovo sa prilikom za susret znači nadilazi mene, nadilazi sve, znači uvijek sam osjećao da to nije nešto moje, nego da je Božje i da to vjerojatno i svi ljudi koji rade velike projekte osjećaju, znači da te Bog zove. On te zove, ali je pitanje da li ćeš se ti odazvati. To je na neki način i vama poruka, znači gdje te Bog zove, znači gdje želi da ti sad budeš prisutan. Ne gdje ti želiš i ne što ti želiš, nego što Bog želi. Tu često ljudi kad pitaju sad kako ću ja to prepoznat, pa kako ovo sad kažu ljudi, Bog mi govori ovo, Bog mi kaže ovo i tako dalje. Znači to je zapravo na neki način vrlo jednostavno, a to je jednostavno da pustiš kroz molitvu, da pustiš kroz razmatranje, da pustiš kroz razlučivanje sebi jedno vrijeme. Znači imam puno ljudi koji dođu i oni ne znaju su za brak ili su za redovništvo, jel?
Pa dobro čovječe, mislim, ono, šta imaš razmišljati ako vidiš, ne znam, ženu, djecu, znači parove kako se drže za ruke, pa jasno ti je kud te Bog zove, jel? Nećete sigurno zvati u samostan, nećete sigurno zvati u svećenike ako to osjećaš, jel? Ako je opet obrnuto, onda znaš da bi trebao, jel? I onda se postavlja ovaj treći put koji smo baš neki dan pričali, odnosno jučer, znači put samaštva. Osobno mislim da jako malo ljudi pozvano na taj put. Znači ti zaista moraš biti jako u duhu siguran da te Bog zove da budeš, ajmo reći, na neki način njegov sluga, ali da nisi ni u braku, da nisi ni redovnik. Jel? I tu trebaš imati stvarno i dobroga duhovnika i ljude koje te prate da bi ti zaista to mogao razlučiti. Jer tu neprijatelj jako djeluje. Kao što je bila bitka 1991. ovdje u Vukovaru, ova bitka je sada nova bitka. Znači ova bitka je strašna zato što mi ne vidimo oružje, nemamo sad metke koji pucaju vidljive, jel? Znači nego imamo neko oružje koje djeluje kroz naše glave i na neki način nas stalno omalovažava, stalno nam ruši autoritet, stalno nam govori ti nisi sposoban, ti nisi za ovo, ti ne bi trebao ovo, ti bi trebao ovako ili onako. Znači to su stvari na koje smo mi kao muškarci trenutno pozvani.